Kraljevića, predsjedniče Športskog saveza, dame i gospodo športašice i športaši, predstavnici medija, uvaženi gosti. Sve vas srdačno pozdravljam i želim dobrodošlicu na tradicionalni izbor najboljih športašica i športaša grada Širokog Brijega za 2021. godinu. Priznanje za najuspješnije športašice i športaše dodijelit će se u sljedećim kategorijama. Najuspješnija kadetkinja od 14 do 16 godina, najuspješniji kadet od 14 do 16 godina, najuspješnija juniorka od 16 do 18 godina, najuspješniji junior od 16 do 18 godina, zatim najuspješniji trener, najuspješnija momčad, najuspješnija ekipa, najuspješnija športašica seniorka, najuspješniji športaš senior. Na početku ove svečanosti, dame i gospodo, pozdravimo gradonačelnika grada Širokog Brijega, gospodina Miru Kraljevića, koji će nam se obratiti prirodnim riječima. Izvolite. Dobar dan. Evo zadovoljstvo pozdraviti ovakav skup. Da ne znam bilo u funkciji ili onako radi da se ima. Evo, i ove godine, kao već tradicionalno već drugi godina obilježavamo i proglašenje ovoga sportaša i ekipa godine. A evo i ove godine su ljudi iz ovoga, kako se zove, komisije radili, nešto uradili i ja se nadam da su uradili dobar posao, iako u sportu uvijek ima malo zadovoljstva i to je normalno. U svakom utakmicu svak završi da pobjedi, tako i kad je pitanje proglašenje najuspješnijih, možda nije se da često puta odluče, ali eto, ne može se sportom baviti ko se bude ljudska, treba ići u nove pobjede i ja se nadam tako da ćete vi i nastaviti i u ovoj godini, nastaviti sa svojim radom i postizanjem tih uspjeha. Čini mi se da toga ima, Široki Brijeg je zastupljen dobro što se tiče tih svih sportova i pojedinačnih i ekipnih i uspješnih na razini države i šire, tako da ne treba žaliti i mi kao institucije ne žalimo uopće što ulažemo u stvaranju uvjeta da se ovi mladi mogu što više baviti u toj ranoj fazi kad se trebaju ljudi koji se bave s tim prepoznati ti talenti, a to je se pokazalo do sada i istinu i u Širokom Brijegu i u Hercegovini ima rezultata, rekao, u istinu se potvrdilo se u svim sportovima i na svim razinama. Evo ja vam želim i dalje da nastavite raditi vi koji vodite, da radite u istinu sa tim mladima jer na taj način ih sigurno možemo spasiti ulice i toga viška vremena što imaju da ga na ovaj način troše, jer sigurno je to zdravije i bolje nego da moraju po tim kafićima i da što manje u mobitele gledaju. Jer danas je to postalo u istinu, ima sad mobitela, ima drugi mobitele u ulici. Evo ništa, ja ću kao gradonačelnik i ova kuća i vijeće podržavati sve te naše klubove i dalje, kao što smo i do sada, možda i više, ako se može, a treba raditi na to da se što bolje podržimo, da vas što bolje podržimo, da vi možete nastaviti raditi i postati te uspjehe. I želim vam i buduće da ostvarite svoje želje u svim sportovima kojima se bavimo. Živjeli, hvala.